čuli smo, dakle, vode mrtvu utrku, aktualni gradonačelnik i onaj koji bi to htio postati, kako on kaže, njegov najbolji učenik, Davor Bernardić, šef zagrebačkog SDP-a. Mirite li se vi sa tom pričom o najboljem učeniku, jer to ćete sigurno tijekom ove kampanje čuti mnogo puta? Pa evo, dobro večer prije svega vama, pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Sasvim sigurno je da mi gradonačelnik aktualni neće pomagati. Dapače, činit će sve, ne bi li umanjio. On je maratonac, a vi ste vjerojatno sprinter. Pa, ono, meni je moja pokojna majka rekla, Davore, ono što je dobro, uzmi od svakoga, ono što nije dobro, nemoj ni od rođene majke. I u skladu s tim se ponašam i živim. I čovjek treba učiti dok je živ i biti spreman učiti i naučiti na svačijem primjeru. Pa, i na primjeru onih uspješnih, manje uspješnih i na primjeru i pobjede i poraza. Što bi uzeli definitivno... Bandića, što je dobro kod Bandića? Pa od svakog sam ponešto naučio, ali sasvim sigurno je da ljudi neće, pogotovo koji su protukandidati, ništa napraviti da bi pomognu. Da pa kaže da ste bili dobar učenik, je li on bio dobar učitelj? Ja ne znam, ja sam diplomirao fiziku na PMF-u, znanstveni sam novak na PMF-u. Moj prosjek tokom godina studiranja je bio 4,93. Činjenica, bio sam na međunarodnim olimpijadama iz fizike. Tako da, evo, ja dolazim iz tog jednog znanstvenog miljeja i vjerujem da sam sposoban ono što bi zapravo istaknuo... Niste odgovorili na pitanje. Što je dobro, što ste naučili od Bandića? Gledajte, ako možete govoriti šta ste naučili. Uglavnom sam učio na njegovim greškama. To je pamet učila tuđima, a ne na vlastitim. A isto tako, treba će puno truda ne napraviti ovdje u ovoj kampanji puno grešaka, no jednu ste veliku pobjedu već napravili time što ste se izborili za kandidaturu unutar vlastite stranke. Je li to doista već službeno ili još predstoji neki dio postupka? A to je bio na putu glavnog odbora SDP-a da se kandidati izaberu do 15. studenog, do 15. listopada, što smo i napravili, formalizirali taj status. Dobio sam povjerenje vlastite stranke, ja zahvaljujem i gradskom odboru koji je to povjerenje omogućio, ali ono što je možda najvažnije je da je i to prirodan proces u životu svake stranke, a to je da predsjednik organizacije, ukoliko to želi, a zato se i kandidirao, bude kandidat SDP-a za gradonačelnika. To je i odgovornost, čas i obveza, pogotovo u Zagrebu, biti kandidat velike stranke, ali to je i zdrav proces na kojem je nastala ova stranka. Vi znate da mi nismo, ne funkcioniramo na način da se oktroiraju kandidati, da se nameću, da nemamo vlastite ljude, SDP stranka koja je rasla. U ovom trenutku zamjeraju, jutro smo baš čuli priču o tome, dakle, da ima pojedinaca koji doduše to rade anonimno, žale, zapravo su sebe na neki način pribrajaju u vaše ljude, ali su svejedno nezadovoljni što je o vašoj kandidaturi odlučivao samo glavni odbor, dok ste vi bili najavljivali da će cijela organizacija... Odlučivali su svi članovi. 6000 članova zagrebačkog SDP-a je izabralo svoga predsjednika i to je nešto po čemu se razlikujemo od svih stranaka u Hrvatskoj. Svaki član SDP-a može i ima pravo izabrati svoga predsjednika, kao što SDP nije pogriješio izborom Ive Josipovića za predsjedničkog kandidata, tako zagrebački SDP... A u svakom slučaju čini se da je ipak najlogičnije da kandidat jedne velike ova stranka stranke je rasla... u velikom gradu bude šef gradske organizacije, a ne neko sa strane. Ova stranka je rasla zdravo, znači na zdravim temeljima, ima jako puno profiliranih ljudi, njena snaga je i u različitosti, znači ljudi imaju pravo na drugačije mišljenje i to je istovremeno možda s jedne strane i naša slabost, ali puno prije snaga. Je li premijer ima različito mišljenje, kažu da nije baš, da vi niste baš njegov kandidat? Je li on to ono rekao? Ne. Eto vidite. Sa premijerom imam partnerski... Što je vama rekao? Partnerski, prijateljski... Što je meni rekao? Da je nužno da dobijem izbore. To je to. I da mi daje tu punu podršku. Partnerski, prijateljski odnos. S njim imam već praktički od kad sam izabran. I naravno da on je političar novog kova i možda najvažnija stvar koju unosi u hrvatski politički prostor je pokušava mijenjati svijest. Evo u tom procesu grad Zagreb je izuzetno važan. Da grad Zagreb ne bude kao sad, grad slučaj, s blokiranim smetlištem, s blokiranim računom, sa problemom na svakom pojedinačnom koraku, nego da grad Zagreb bude zaista grad primjer koji će biti pokretač cijele Hrvatske i upravo je grad Zagreb važan i u mijenjanju svijesti na državnoj razini. Politika dodvoravanja, jeftinog populizma je ovu zemlju koštala godine i godine. Razvoja, građane,
godine i godine neizvjesnosti, nezasnovanja obitelji, teškog života, što se sada vidi i što se vraća, i došlo je vrijeme da u hrvatskoj politici neko napokon progovara o tome i pokušava govoriti istinu, ma koliko god ona bolna bila. Mislite li da ste se ipak uspjeli odlijepiti od tog tereta, dakle nefunkcioniranja grada Zagreba zbog sukoba dvije strane u SDP-u, jedna koja više nije SDP i druga koja je SDP? Nema sukoba. Ono na što mi apeliramo. Već je kroničan sukob i nefunkcioniranje grada zbog neslaganja skupštine i gradonačelnika i suprotstavljanja, tjeranja i nata. Znači, naš zadatak gradske skupštine je kontrola zadnje proračunske kune, transparentnost, pozivanje na razum i razboritost kad su odluke, pa makar i one nepopularne u pitanju. I taj proces radimo pedantno i odgovorno i kroz samo neke odluke, kroz taksi odluku, kroz odluku u građevinskom zemljištu, kroz odluke kontrole proračunske smo uštedili i osigurali desetke miliona kuna više u gradskom proračunu i stalno upozoravamo da se sredstva ne smiju trošiti nenamjenski. I ne znam da li vam je poznato, u gradskoj skupštini prolazi 95% odluka, ali samo neke oko kojih se stvara dojam, a koje nisu, znači koje u sebi imaju žito ispod kukolja, naravno da ćemo kontrolirati u interesu građana ovoga grada. Gradonačelnik je sam vjerojatno sa sobom u sukobu i pokušava stvarati takav dojam. Ali se građani grada Zagreba često osjećaju kao da su između dvije vatre. Pa ako im vi pružite takav dojam, pa i s ove govornice, budući da ste voditelji, na taj način utječete na njih, pokušavajući aludirati na sukob, onda sasvim sigurno imaju možda mogućnost da steknu takav dojam. No i interes medija je, na primjer, isto tu jako važan, i ne samo to, nego i medijski utjecaj. Zato jer vas obično velik broj medija ne zanimaju pozitivne, male ljudske stvari i one prave stvari koje treba promijeniti u društvu, nego skandali i afere. Vidite, evo, konkretno, kad god se pojavi nekakav slučaj, nekakav skandal, nešto što pljeni pažnju, što je negativno, odmah je interes oko toga veći. A to je normalno. Evo, logično. Ja sam bio na ovoj, kako se zove, u subotu baš na akciji Veliko srce za malo srce, gdje su građani donirali priloge, dobili za to komad kolača za 10.000 djece koje su u Hrvatskoj sa srčanim tegobama. Naprimjer, interes za medija za to nije bio velik. Također za djecu sa Downovim sindromom. Interes medija za to nije bio velik. Također za borbu protiv nasilja i nagradu Luka Ric, ne samo to nego što što spada u normalne agresije. Ne, to su prave ljudske teme. To je ta svijest, to je ta svijest o kojoj ja pričam. To je ta svijest o kojoj ja pričam. To je normalno da znači, u hrvatskom društvu je promjena, u hrvatskom društvu je potrebna promjena svijesti. I od grada Zagreba očekujemo da se doista bavi takvim stvarima, jer to radi, to je već nekako spada u opis posla. Ali ja vam samo govorim kako su neke stvari koje su pozitivne, koje bi trebale puno više i medijskog prostora zauzimati, nažalost ne zauzimaju. Zašto? Zato jer se stvara dojam i pokušava se stvarati dojam buke, nereda i skandaliziranja. Što mislite? I ja ću uporno to ponavljati kod vas u ovoj emisiji, bez obzira koliko pokušavali preći možda i na neke druge teme, naravno možemo o svemu razgovarati, zato jer mislim da su te stvari važne. I za to ću se boriti i bit ću dosadan i to ću ponavljati. Kako, što očekujete dakle da će biti u ovoj kampanji presudno? Što će biti glavne teme? Ko će zapravo odnijeti pobjedu na kojim temama? Hoće li pobjedu odnijeti imena i stranke ili programi ili neki baš dijelovi programa? Pa nadam se da će pobjedu odnijeti argumenti. Kad su u pitanju argumenti, imamo plan i imamo ljude. Strategija razvoja Zagreba 2020, na kojoj je radilo 500 stručnjaka iz stranke i van stranke, ljudi koji su vrhunski u svom području i koji znaju, i to su prenijeli u ovaj dokument, kako određene stvari u životu napraviti. U vrijeme kampanje će sigurno biti vremena da ulazimo i potanko u neke ključne točke. Imamo plan, imamo ljude i moramo realizirati jednostavno ono što je najpotrebnije gradu. U gradu Zagrebu je najpotrebniji bolji život za građane, to jest grad Zagreb u kojem ljudi žele živjeti. Vi ste danas u situaciji da je u 20 godina mnogo komunalnih stvari napravljeno. No ono što ja kažem, to je nužno, ali nije dovoljno. Jer ljudi s grčom se bude na posao, ne znaju da li će bez njega ostati, ne zasnivaju svoje obitelji, ne mogu prehraniti svoje obitelji, ne mogu si priuštiti krov nad glavom i s neizvjesnosti dočekuju starost. Naš glavni cilj je maksimizirati zaposlenost i pokušati kroz otvaranje vrata investicijama
stvoriti društvo i okruženje u kojem će u gradu Zagrebu ljudi željeti živjeti zato jer mogu ostvariti svoj profesionalni napredak. Zato jer... da sad ipak ne držimo govore. Ja jako vjerujem u taj cilj. I to je nešto što... Vjerujem zapravo da to svim kandidatima će biti zapravo taj što cilj. Da će se svi zalagati za to isto. Ali ajmo sad razmotriti malo ipak kandidate koji su se pojavili s obzirom da su vam glavni protukandidati zapravo ljudi koji su donedavno bili u stranci ili su u jednom trenutku čak bili pripadnici ove vlade, a izišli su van upravo zbog nekih trzavica u samoj stranci. Evo Mirela Holi za primjer. Pa Mirela Holi je kolegica i... dugogodišnja članica SDP-a. Imamo njezinu izjavu, pa može dobar trenutak da poslušam što je rekao. Okay, postoji mogućnost da će mene stranka ili izbaciti ili da će situacija za mene postati toliko neizdrživa da ću ja izaći iz stranke i da u tom trenutku mi možemo eventualno nešto razgovarati. Ono što je najvažnije za Mirelu Holi, ona je dugo u stranci, dugo je pripada socijaldemokraciji, socijaldemokratskoj partiji i socijaldemokracija nije njen slučajan izbor, nego prvi izbor. I vjerujem da ću imati njenu podršku kao podršku ostalih kolegica i kolega u SDP-u. Ona je, ima nekakvih otvorenih pitanja unutar same stranke i vjerujem kao što je i sama izjavila, ona je sama to izjavila, da će se ta pitanja riješiti na obostrano zadovoljstvo. Ja to ne mogu komentirati niti njezine stavove, ali ono što znam, ono što je činjenica, da je ona saborska zastupnica SDP-a, dugogodišnja članica SDP-a i da je socijaldemokracija njen prvi izbor. Sigurni ste, znači da neće puštati? Ja sam jedino siguran da je socijaldemokracija njen prvi izbor, a ne slučajni izbor. Evo, dobro, mislim da sam bio... napustite socijaldemokraciju ako napusti socijaldemokratsku stranku. Da. To još uvijek nije adio mare. Ponekad zapravo i često prigovaramo strankama da njihova imena ne odgovaraju stvarnom sadržaju i da su možda i previše slična u zanemarivanju upravo tog socijalnog aspekta. Ali dobro, kako ste rekli sami, Zagreb je puno uložio i puno radi na tome da se riješe socijalni probleme u gradu više nego što se to radi možda. A mislim da je ta solidarnost na kojoj počiva ljudsko društvo jednostavno nužna. Ako netko padne u vašem susjedstvu, društvo mora pomoći. Inače ćemo svi biti na podu. I to je ona solidarnost na kojoj počiva ljudsko društvo od pamtivijeka, pogotovo sad i Evropska unija u velikoj krizi. Zemlje koje izađu iz tog kruga, sutra će se to preliti u naše susjedstvo. Jedan Herbert Hoover, američki predsjednik, je rekao not in my backyard, nije u mom dvorištu. Sve je u našem dvorištu. No, čeka nas na vrlo teška zima i ponovni udar ne samo na građane Zagreba, nego na građane Hrvatske. Mnogo toga će poskupiti. Vi ste bili protiv onog, kako ste vi sami nazvali, demagoškog poteza Milana Bandića u stopiranju rasta cijena električne energije, grijanja itd. Ne znam što bi vam sad trebao odgovoriti. Dakle, vi ste bili protiv toga i ocijenili ste to demagoškim. Dakle, je li to demagogija ili se gradonačelnice trebaju uhvatiti za svaku priliku? Žao mi je zbog svakog rasta cijena. Ali je to izvan naše moći. Ali činjenica je, ako imate situaciju da vam energenti rastu, da se ne možete ponašati kao da se oko vas ništa ne događa. Jer to je u konačnici neodgovorno. A takva politika nas je koštala 20 godina. Takva politika nas je koštala 300.000 ljudi koji sada gledaju možda ovu emisiju koju ne rade. Takva politika. Neodgovorna politika. Što mislite o... I ljudima treba ponekad reći istinu, ma koliko god ona bolna bila. Što će Zagreb napraviti, recimo, da spreči slučajeve kao što su se dogodili, vidjeli smo oko Trakošana kad je Bakica koja nije imala čak niti imovine da bi platila trošak odvoza smeća, završila u zatvoru na nekoliko dana da bi to platila. Može li tako nešto biti moguće u Zagrebu? Pomoći tim ljudima koliko je maksimalno moguće. Da, pomoći tim ljudima u okviru zakona, pravilnika i predstavničkih akata. Jer naša zadaća je solidarnost. Ukoliko ne pomognemo onima kojima to je najpotrebnije, znači, svi ćemo to neće biti moguće u Zagrebu. Prije ili poslije. Zagreb i općenito ima jedan od najviših socijalnih standarda u Hrvatskoj, no to nije dovoljno. Jedina prava socijalna politika su nova radna mjesta. Da ljudi ne ovise o socijalnoj pomoći. I to je ono gdje se nismo puno pomakli. Vratimo se sad na ovu kampanju predstojeću. Što mislite, dakle, ko su vam glavni protivnici? Ne opterećujem se sa protokandidatom. Komentar gospodina Ferdelja možda. Gledate
gledate ko dolazi i zašto, povećava im se broj, hoće li to ipak malo otežati situaciju s obzirom da se ipak dijeli broj glasova, mrvi se ipak donekle kolač, ne znam kome će ko odnijeti više, a kome manje, možda to je u ovom trenutku i prerano za zaključiti, ali kako gledate na sve veći broj kandidata? Pa činjenica da će ih biti, i očekujem ih apsolutno još. No, ne opterećujem se kandidatima, jedino smo koncentrirani na onaj cilj koji moramo napraviti u gradu Zagrebu, a to je ovo. Grad u kojem želimo živjeti, bolje mjesto za život do 2020. i prije, kroz tim od 500 ljudi koji su ovo sposobni i spremni realizirati, to je ono s čime se trenutno opterećujem. Bojite li se nekog od kandidata? Ne. Znači, što mislite o gospodinu Ferdelju? Evo, ja se kandidirao. Kandidat Hrvatske seljačke stranke i Hrvatske socijalne liberalne stranke, koje su stranke koje su imali važan i značajan utjecaj u hrvatskoj politici tokom zadnjih pogotovo 12 godina, jer su sudjelovali u svim vladama. Što mislite o Milanu Bandiću, kolike su njegove šanse, jesu li, hoće li ga glasači kazniti ili nagraditi zbog onoga što je bilo u proteklih nekoliko godina? I bilo je vjerojatno i dobroga i lošega, jer donedavno ste ga i vi hvalili. Naši građani su pametni i vjerujem da će odlučiti ono za što misle da je za njih, za grad Zagreb, najbolje. A činjenica je da su svakom zdravom sustavu potrebne promjene. HNS vjerojatno neće dati svoje kandidata. Pretpostavljamo da će ipak doći do suradnje. Koliko je, dakle, SDP u Zagrebu u stanju surađivati sa HNS-om u Zagrebu, koliko su kompatibilne te gradske organizacije koje su često bile na noževe jedna prema druge? Pa evo, znači formalnom odlukom gradskog odbora i de facto sa odlukom da sam kandidat ispred SDP-a na sljedećim izborima, započinjemo razgovore sa svim strankama s kojima dijelimo, ja bih rekao, iste svjetonazore, iste političke i temeljne ljudske vrijednosti. Sasvim sigurno je jedna od tih stranaka i HNS koji nam je partner na državnoj razini, kao još neke stranke, HSU, nezavisna lista Tatjana Holjevac, s kojim smo u koaliciji ovdje u Zagrebu i kao i sa HSU-om već dugo vremena, no ne bi prejudicirao nikakve koalicije. Proces je, naravno, razgovora, nešto što je normalan sastavni dio demokratskog procesa pred svake izbore. Dakle, tek prestoje pregovori o tome? Tek prestoje, da, dogovori oko bilo kakve, ja bih rekao, šire stranačke platforme. Puno hvala što ste došli u našu emisiju. Naravno, kampanja tek treba početi i sigurno ćemo se još vidjeti. I onda ćete imati prilike vjerojatno i iznijeti neke konkretnije stavove ovdje iz vašeg programa i ono što je okosnica onoga što vi vidite da treba biti ostvareno u gradu Zagrebu. Hvala vama i još jednom pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Idemo dalje.